Ja sam organizator, glavni preko DVD-a. Kako je ova utrka, koliko traje? Znači, ovo je peta zagrebačka vatrogasna utrka. U duljini je od 5 km, ovom utrkom istaknuti važnost sporta i vatrogastva. Moramo pokazati da su vatrogasci, znači, u dobroj formi za sve nevolje koje nas čekaju na intervenciju. Koje vatrogasci sve sudjeluju, da li poklane dobrovoljna vatrogasna družba iz Zagreba, Hrvatska? Ne, znači ovo mi je čak i međunarodna utrka, zato ima par natjecatelja iz Slovenije. Mogu sudjelovati svi vatrogasci koji imaju minimalno završen tečaj za vatrogasa, to govorimo za dobrovoljna vatrogasna društva, kao i javne vatrogasne postrojbe. Ovdje su, znači, 6-7 vatrogasnih postrojbi javnih iz Hrvatske i koji 10-15 DVD-a. I moram samo napomenuti da od 122 natjecatelja, 45 je žena vatrogasnima. Inače je nešto ovako.